dođi duše ljubavi. Ljubljeni sinovi, koji ste ušli u cenakul mog bezgrešnog srca, kako biste dopustili da vas ja oblikujem za veliku zadaću koju vam je gospodin povjerio, provedite ovaj dan u neprestanoj molitvi upućenoj ocu i sinu, da vam udjele dar duha svetoga. Samo zato sam vas pozvala da uđete u cenakul mog majčinskog srca. Samo zato pozivam danas i crkvu, da se sva sabere u cenakulu mog bezgješnog srca, u ustranoj molitvi zajedno sa mnom i po meni. Samo zato sam vam preporučila da se često sabirete u vašim cenakolima, da mi molitvom dadete veliku snagu kojom ću moći intervenirati kod svog sina Isusa da vam brzo pribavi od oca dar novi duhova za crku i čitavo čovečanstvo. Dođi duše ljubavi i obnovi lice zemlje, učini da se opet na njoj obnovi vrt milosti i svetosti, pravde i ljubavi, zajedništva i mira, da bi se tako presveto trojstvo moglo na njoj zadovoljno odražavati i proslavljati. Dođi duše ljubavi i obnovi čitavu crku, dovedi je do savršenosti u ljubavi, jedinstvu i svetosti, da postane danas najveće svjetlo koje će svima svjetliti u tami koja se posuda proširila dođi duše mudrosti i razuma i otvori put crdaca svaćanju čitave istine. Gorućom snagom svoje božanske vatre iskorijeni svaku zabludu, ukloni svaku herezu da zasja svima u svoj cjelovitosti svjetlo istine koju je Isus objavio. Dođi duše savjeta i snage i učini nas hrabrim svjedocima primljenog evanđelja. Podrži onoga koji je progonjen, Ohrabri onoga koji je odbačen, daj snagu onome koji je zatvoren, udjeli u strajnost onome koji je mučen i udaran, pribavi palmu pobjede onome tko još danas bude odveden na mučeništvo. Dođi duše znanja, pobožnosti i straha Božjega i obnovi snagom svoje božanske ljubavi život svi oni koji su posvećeni krštenjem i označeni tvojim pečatom u potvrdi. Te oni koji su se darovali službi Bogu, biskupa, svećenika i džakona, da bi mogli svi odgovoriti Tvome planu koji ostvaruješ u ovim vremenima, u drugim duhovima koji su toliko vremena zazivani i očekivani. Samo će tako biti ispunjena zadaća koju sam ja sama povjerila svom svećeničkom marijanskom pokretu. Samo će tako doći trijumf mog bezvješnog srca, u početku vremena u kojem će se napokon moći vidjeti nova nebesa i nova zemlja.